Potpredsjednik vlade Branko Grčić predstavio je rezultate povlačenja novca iz europskih fondova za ovu godinu te očekivanja za iduću. Smatra da smo odradili dosad dobar posao. U brojevima do kraja studenog u proračun EU-a uplatili smo 423 milijuna eura, dok smo povukli 455 milijuna. Jedna od najuspješnijih županija je Osječko-baranjska. Karta ugovorenih projekata može se vidjeti na njihovoj web stranici www.strukturnifondovi.hr pod karte projekata. 5 otprilike milijardi kuna u provedbi u ovom trenutku, plus plan od 11,5 milijardi kuna ugovaranja tijekom iduće godine. To je sumarno. Ako ćemo to realizirati, a doista je ambiciozan i zahtjevan plan, mi ćemo biti zemlja sa dobrim startom, ja bih rekao, prije svega u ugovaranju projekata, znači u pokrivanju alokacije projektima, a onda ćemo vidjeti kako će se to na terenu i kojom brzinom i efikasnošću provoditi. HDZ-ovka Ivana Maletić tvrdi da danas izneseni podaci nisu točni. Potpredsjednik je rekao da smo uplatili u europski proračun 423 milijuna eura. Nažalost, uplatili smo 460 milijuna eura, a dobili 455. Znači i ta brojka mu je kriva. U minusu smo 5 milijuna eura. Ali potpuno je nebitno. Dakle, ta igra s tim brojkama je potpuno nebitna. Jesmo li u minusu ili u plusu? Bitno je to da u Hrvatskoj nema projekata. Okruženi